Iako izgleda kao kamen, ovo nije kamen, ovo je tartuf i to crni, mala aromatična gljiva koju svi znate raste pod zemljom. I sigurno vas, evo kad ga vidite ovako, asocira na Istru, livade i motovunske šume. Istina je i treba to reći da su baš Istrani od tartufa stvorili pravi gastronomski brand. No malo je poznato da tartufa ima i u kontinentalnim šumama od Slavonije, pa kažu evo sve negdje do rubova Gorskoga kotara. Ovaj tartuf pronašli smo baš ovdje u dubokoj šumi nedaleko od Lekenika. Ovakva godina se otprilike ponavlja svake četvrte, pete godine. Znači, gljiva je zaista bilo u obilju i to raznih vrsta, ne samo vrganja koje ljudi najčešće skupljaju, nego i svih ostalih vrsta i ta sezona se još uvijek nije završila zbog ovako lijepog vremena. Pa mi se nalazimo u okolici Lekenika. Dakle, jedna krasna šuma gdje prevladava hrast lužnjak, ali ima dovoljno i bukve i graba, znači jedna odlična lokacija za općenito za gljive. Ja mislim da je ove godine zaista na određenim lokacijama u Hrvatskoj na tone prekrasnih vrganja izraslo, a naravno i svih ostalih gljiva poput rusula koje su isto tako jako kvalitetne, dobre i jestive, sunčanica, pa evo i tartufa. O, prelijep primjer. Evo Matija, naša je. Jeli, Asip, svjetski prvi. O, bravo, ljetni. O, a super, ljetni tartuf. Ljetni tartuf. Krasan, krasan primjerak. Jako lijepo miriše. Masi, svjetski prvak, Gorane. Gorane, ovako iz iskustva, gdje najčešće, recimo, u kojim dijelovima šume, ili ispod nekih stabala, gdje najviše tartufa ima? Pa, obično ispod hrasta, ali to nema veze. U biti, kad taman misliš da znaš, dogodi se u prirodi nešto drugačije. Skroz drugačije. Nađe se ispod bukve, graba, vrbe. Ali u ovim šumama tartufa ima? Ima, ima. Je li ih ima više nego u Istri? Pa sad ne mogu reći je li ih ima više, ali ima ih dosta. Ovo su fenomenalne gljive, dakle spadaju u sam vrh jestivosti. Naravno može se naći u gotovo cijeloj Hrvatskoj. Određenim staništima iznimno su kvalitetni i dobri, međutim, upravo se završava, ajmo reći, sezona rasta ovih gljiva ljetnog crnog tartufa, kad nastupa sezona rasta zimskog crnog tartufa i još nekih drugih vrsta. Koji je kvalitetniji, zimski ili ljetni? Ima razlike. Oni su po kvaliteti tu negdje, ovisi o vašem osobnom ukusu. Ja? Tartufa ima posvuda u Hrvatskoj, tako da znam da radite istraživanja, vidjeli ste ih, ima ih i u Slavoniji, a tako ovaj zapadni dio u Hrvatskoj, gdje ste došli, do kojeg područja, gdje ih još ima? U našim istraživanjima koje provodimo unatrag godinu dana, recimo, mi smo pronašli gore ni ja i naravno sa psima smo pronašli tartufe i gore u Krapinsko-zagorskoj županiji, ima ih isto oko Varaždina. Dakle, u biti prvi pisani trag govori od 1777. godine na jedno istraživanje koje je proveo Otto von Tauben, gdje navodi da je raste tartuf u nizinama u Slavoniji i upoređuje kvalitetu sa Piemont, to je jedna regija u Italiji odakle je krenula cijela priča o tartufu. I drugi pisani trag je 1917. godine, dakle prva knjiga na hrvatskom jeziku o gljivama, zove se Mali gljivar, gdje se navodi da je tartufi rastu u Slavoniji, između ostalo. To je pasmina Lagota Romagnolo. Zbog svoje karakteristike, zbog jako je privržen svome vlasniku i želi ga puno usrećiti. I znači, samim tim, teško je naučiti psa na tartufe, pošto je to pod zemljom, statično je, ali kad je on, moramo u to biti igra. Znači, njemu je to traženje tartufa, mora biti način igre. Ako nije tako, onda nije to ni učinkovito toliko. Koliko ima pravih, dresiranih pasa za traženje tartufa u Hrvatskoj? Pa ima ih dosta. Ima ih dosta. Sad, ne znam točan broj, ali ima. Ali ova pasmina najbolja? Po meni je.
sigurno bi trebalo pokrenuti nešto baš zbog stanovnika koji žive i na kontinentu, da se pokaže, da im se omogući da preko tartufa eventualno otvori nekakav restoran i tako dalje, da i turisti dolaze na kontinent. Naravno, to neće ugroziti Istrijane koji su jako priznati i poznati sa svojim tartufima, ali evo, ta priča bi bilo dobro da se proširi na cijelu Hrvatsku. Evo, imali smo sreće pa smo naišli na prekrasnu gljivu iz porodice Vrganjevki, dakle hrastov lecinum quercinum. Inače, odlična jestiva gljiva, nažalost, ljudi je dovoljno ne prepoznaju. Ovom prilikom želim iskoristiti da educiram ljude kako se beru gljive. Kad ste naišli na ovako krasan primjerak, bilo to vrganja, bilo to neke druge jestive gljive, oni su već pustile dovoljno spora kad su razvijene. A zadatak nas ljudi je još da malo kvrsnemo gljivu odozgo, da ispusti dodatne spore, jer mi ljudi ne znamo kad će se određena spora aktivirati, kad će druga gljiva izrasti. Okrenemo dakle cijelu gljivu u jednu stranu, u drugu stranu i cijelu izvadimo iz zemlje. Evo vidite. I onda to mjesto, ovo je jako bitno, to mjesto gdje gljiva rasla ostane rupa. Naš zadatak ljudi je da čuvamo prirodu, da nagrnemo malo tu zemlje, stavimo lišća, stisnemo i na taj način čuvamo stanište. Jer da nismo ovo napravili, da nismo zagrnili zemlju, došla bi UV zrake i uništilo bi stanište određene gljive. Evo, naišli smo na običnu uvijaču. Dakle, ova gljiva je jako opasna iz razloga kad je pojedete prvi put, ljudskom organizmu apsolutno ne šteti. Međutim, ljudski organizam zadržava otrove i taluži ih na jetri. Kad je pojedete drugi put, možete završiti na dijalizi. Nažalost, čak ima i smrtnih slučajeva od ove gljive u Europi registrirano. Dakle, jedna gljiva koju su do prije 50 godina iz ovog razloga, kad vam se ništa ne dogodi, prvi put čak smatrali jestivom. Evo, naišli smo na zelenu pupavku, to je jedna od najsmrtonosnijih gljiva u svijetu, raširena je po cijelom svijetu i nažalost zaslužna je za 90% smrtnih slučajeva koji su se dogodili u svijetu konzumirajući ovu vrstu. To je dakle najsmrtonosnija gljiva ne samo u Hrvatskoj, već u cijelom svijetu. Evo vidite njeno zadebljanje. Nažalost, ljudi je ponekad miješaju sa nekom jestivom gljivom. Ja vam iskreno ne mogu reći zašto, zato što mene ne privlači uopće. Ne posjeća me ni na jednu jestivu vrstu. Evo, šetajući šumom nailazimo na jednu gljivu gdje ja želim upozoriti ljude da je ne udišu. Naime, Schizophyllum commune ili usjekla listićavka je jako, jako opasna iz razloga što se spore koje se udišu iz ove gljive mogu nastaniti u plućima i to su jako veliki zdravstveni problemi. A odmah do nje se nalazi jedna strašno ljekovita gljiva, da tako kažem, Trametes versicolor ili šarena tvrdokoška, odnosno purano vrep, koja ima iznimna ljekovita svojstva. Dakle, šuma vam u biti nudi stalno nova iznenađenja koja trebate saznati i prenositi drugim ljudima. Odakle vama toliko velika ljubav za gljive, za mikologiju? Vi ste, ako se ne varam, i autor velikog broja knjiga o gljivama. Pa ja sam osnivač Centra za istraživanje gljiva i tu u suradnji sa mojim prijateljima u Centru za istraživanje gljiva trenutno provodimo 3 projekta. Znači, istraživanje gljiva u Parku prirode Lonjsko polje, istraživanje nadzemnih i podzemnih gljiva u Krapinsko-zagorskoj županiji i istraživanje podzemnih gljiva u Požeško-slavonskoj županiji. A osobno sam autor 9 knjiga, od toga 6 knjiga na području gljivarstva. I stalno se uvijek nešto novo istraži, uvijek se nešto novo nađe i to je zaista fascinantno kad otkrijete nešto novo, kad vas to potjera da tražite, da pitate u biti tu gljivu šta nama ljudima koju poruku šaljete.